Mnogi se danas odlučuju za podno grijanje i to iz više razloga. Ne zauzima prostor, ne zahtijeva postavljanje radijatora, a toplina se odašilje izravno u okolinu. Uz to u usporedbi s klasičnim centralnim grijanjem troškovi su dugoročno manji, što se vrlo brzo osjeti na kućnom budžetu. Stoga i velik broj naših klijenata odabire ovu sve popularniju vrstu grijanja. Podno grijanje se obično postavlja u fazi izgradnje, no moguće ga je i naknadno ugraditi, recimo prilikom adaptacija stambenih prostora. Iako su najčešće birane podne obloge kamen i keramika, klijent se u ovom slučaju odlučio za višestojni parket, koji je također idealan za provođenje topline. Podno grijanje zahtijeva manje energije za zagrijavanje prostora. Već sustav podnog grijanja koji radi na temperaturama do maksimalno 40 Celzijevih stupnjeva ugodno zagrije prostor, dok je klasičnom grijanju za postizanje iste temperature u identičnim uvjetima potrebno gotovo dvostruko više energije. Ovaj sustav podnog grijanja moguće je regulirati manualno ili pomoću aplikacije. Ne morate biti fizički prisutni kako biste upalili grijanje ili podesili temperaturu. Koristeći svoj mobilni telefon možete to napraviti gdje god da se nalazite. Ako vam se ormarić nalazi na vidljivom mjestu i nemate ga mogućnost sakriti recimo nekim komadom namještaja, rješenje može biti, na primjer, dizajnerski stakleni pokrov. Budući da smo mi emisija o interijerima, uvijek nam je naravno važan i konačni izgled prostora. Uz spomenute prednosti, podno grijanje pridonosi i estetici jer ste potpuno slobodni u prostoru provesti vlastite ideje o estetici i udobnosti.